Sad se nalazimo na Ćićariji, jami Golubinka i imamo staničnu spelo vježbu spašavanja. Pa dubine nekih 50 metara. Imamo jedan penj i imamo vertikalu. Od mjesta unesrećenog moramo sa protuutegom podići unesrećenog, znači gore. Onda imamo jednu ravnu policu, taj dio police moramo poravno na ruke prenijeti i sistemom za spuštanje ovaj tu zadnji dio moramo spustiti dobro. Kasnije ga spustimo po kosini do dvorane gdje ga smjestimo u bivak i čekamo ostatak ekipe da se spremi i krećemo dalje. Što ti pripremaš? Čaj. Samo čaj, za što? Zašto pripremaš čaj? Da vam bude toplo. Evo sad moramo malo proširiti ovo tu malo suženje kako bi mogla nosila proći sigurno sa unesrećenom osobom.